Medvjeđi luk. Što je to medvjeđi luk? Je li to samo list koji okusom podsjeća na luk? Je li to samo biljka koja vrši fotosintezu? Ili su to prijatelji koje stekneš u potrazi za njim? Ovo su pitanja koja me muče zadnjih par dana. Bok svima, ja sam Igor Jadan i danas idem u potragu za medvjeđim lukom. Gita, a od 1 do 20 da skočiš u kanalizaciju. Od 1 do 20 da skočiš u kanalizaciju. Znači kažemo oboje jedan nasumičan broj od 1 do 20 i kažemo isti moraš skočiti u kanalizaciju. Dobro. Aj, 3, 4, sad, 8. Fuck. Više sreće drugi put. Našli smo pravo bogatstvo medvjeđeg luka. Za vas koji niste znali, medvjeđi luk ili ti Allium ursinum je vrsta samonikle jestive biljke srodna svima nama poznatom luku i češnjaku. Ček, Gita, zašto se ovo zove medvjeđi luk? Pa postoji priča više kolegama da medvjed kad se probudi iz zimskog sna, prvo kaj je napravio, otiđe u šumu i najede se pošteno ovog luka, ne, medvjeđeg luka. To je mi prvi obrok nakon zimskog sna. I pročiste probavni sustav i, kaj znam, spuste kolesterol, snize tlak, kaj ima previsok i sve tak redom. Ja nisam spavao zimski san, nisam medvjed, nije mi prvi obrok, ali nadam se da će me dobro pročistiti. Idućih par sati u ovoj lijepoj šumici brali smo medvjeđi luk. Mislim većinu je brala Gita dok smo se Vanja i ja zezali. The boy who lives has come to die. Abracadabra! Sad kad ja napravim dvije vreće medvjeđeg luka, idem doma napraviti nešto s njim. Evo me doma i sad se bacamo na kuhanje. Kakvog okusa je medvjeđa luk? Znači ja bi taj okus opisao onako blaža verzija češnjaka. Znači imam češnjaka, više na češnjak ima okus nego na luk, baš ono, ko blagi češnjak je. Da, blagi češnjak. Najlakši način za konzumirat medvjeđi luk je ovak sam. Znači, uzmete noži i nasjeckate ga. Ovakav samo nasjeckani medvjeđi luk je odličan uz porciju domaćeg svježeg sira. Evo, jedna biljka i poboljšali ste si jelo za 200%. Prvo ću u sjeckalicu staviti medvjeđi luk. To ću malo usitnit. Sve unutra dodajem bademe koje sam malo prije tostirao. I dobru količinu maslinovog ulja. To ću zaklopit i opet usit. I naravno ribani parmezan. Posolite po ukusu. Imate ovaj super ljuti pesto od medvjeđeg luka. Brutalan način za iskoristiti ovu namirnicu. Ovaj pesto je odličan kao namaz na kruh, na pecivo ili za staviti u sendvič. Također je dobar kao prilog bilo kojem jelu, a i može se napraviti jako dobra tjestenina od njega. To ću napraviti sad. Tu imam skuhanu tjesteninu. Ovo bi se inače trebalo raditi na šparetu u tavi, ali trenutno nemam taj luksuz jer mi je mama zauzela cijelu kuhinju. Tako da probat ću ga napraviti uz dijeli. Stavit ću malo tjestenine, dvije žlice pesta, tri žlice pesta i malo vode u kojoj se kuhala tjestenina. I to ću dobro promiješati. To ću servirati na tanjur. I dobijete
ovu brzu i jako finu tjesteninu. E sad, odgovor na pitanje zašto sam snimio video o medvjeđem luku. Prvi razlog je da razmišljam kreativnije. Znači, zadao sam si temu medvjeđi luk, fucking biljka i zadao sam si zadatak da želim snimiti što bolje video o medvjeđem luku. Drugi razlog, volim medvjeđi luk. Doslovno možda je samo onak jednom godišnje, to jest kao jedan period godišnje. To je početak proljeća, tad raste i nakon toga čekaš iduću godinu. Jedeš ga sezonski, baš kak bi trebao, jer ga nema baš di zakupit uvoznog. I treća stvar, realno, nisam niš drugo radio osim bio u Zaboku i brao medvjeđi luk. Kao, to sam tak i tak već radio, ovak sam samo snimio i napravio brutalan video. To je to od mene za ovaj tijan, vidimo se idući utorak. Ako niste znali, video izlaze svaki utorak, tako da subscribeajte se, upalite notifikacije, lajkajte. Izlaze najbolji YouTube videi koji ste ikad gledali, svaki utorak. Vrijeme nije fiksno jer ovisi kad se probudim. Tako da, svaki utorak novi video. Ljubim vas, brat! E, čekaj, Gita. Zakaj je ovaj medvjeđi luk uopće dobio ime medvjeđi luk?